iako imaju malo riječi, poslovice puno će reći. Ah, dragi naši čili, vrli i mudri gledatelji, dobar vam dan. Pozdravljam vas ja, Apolonije plemeniti Tonković, strastveni zakupljač mudrih izreka i poslovica, te nježni ljubitelj poljskog cvijeća. Pročitajmo današnje poslovice. U životu možemo ostvariti sve što želimo ako dovoljnom broju ljudi pomognemo da oni ostvare što žele. Više vrijedi onaj tko zna slušati, nego onaj tko zna govoriti. Oni koji lijepo govore, ne govore uvijek i najbolje. Ako znamo da smo učinili zlo, a odbijemo to priznati, krivi smo dvostruko. Eto, to je bilo sve za danas. Pozdravlja vas Apolonije plemeniti Tonković, strastveni sakupljač mudrih izreka i poslovica, te nježni ljubitelj poljskog cvijeća. Ah.